sve vas lijepo pozdravljam, sve vas vijeće, vijećnice i vijećnici, vijećnici i vijećnici vijećeg gradskog vijeća, na čelu sa vašom predsjednicom Ivom Lijović. Brzo su prošle ove dvije godine, tako, danas je zadnja sjednica ovog vijećeg gradskog vijeća. Ja sam želim svima zahvaliti na suradnji, na izdvajanju vašeg vremena, truda, svega onoga što ste radili ove protekle dvije godine, jer rastajemo se barem u ovom sastavu kakav je. Vi ćete uskoro imati svoje izbore, ja, za novi sastav vijećeg gradskog vijeća i novi sastav vodstva gradskog vijećeg vijeća, tako da se ja zahvaljujem i Iri na njezinom mandatu, na svemu onome što je radila i što ste zajedno stvarali. Da, mogu se složiti s vama, grad ima jako puno dječjih sadržaja, jako puno stvari koje su prilagođene djeci mladih uzrasta i mi smo to isto tako primijetili da nam nedostaje malo za tineđere, malo više sadržaja. Upravo radimo s jednom udrugom i sa jednom tvrtkom na prijavi europskog projekta gdje bismo pokušali podignuti tu razinu da nađemo adekvatan prostor za druženje tineđera, za kreativno stvaranje upravo te populacije koju vi polako ulazite, gdje bismo napravili jedan dodatni sadržaj za mlade. Kad kažemo mladi, to nisu sigurno djeca, ono što se kaže vrtićkih uzrasta ili osnovne škole prvog dijela, to su doista od petog razreda pa nadalje do kasnih tinejdžerskih dana i mislim da nam takav prostor nedostaje u gradu Bjelovaru. Vidjeli ste sada jako puno ulažemo i obnavljamo gradskih zgrada, povijesnih ljepotica i tu planiramo napraviti i jedan prostor koji bi koristili upravo udruga mladih. Bilo bi krasno kad bi u Bjelovaru postojala udruga koja se baš bavi mladima, ne kroz sport, ne kroz nešto drugo, nego znamo što znači udruga mladih. Nakon sam rekao da u Bjelovaru ne postoji udruga mladih, pa su onda neke udruge napale koje se bave mladima, ali ne na način da se mladi bave mladima, nego da se stariji bave mladima, to baš nije neka udruga mladih. Ja bih volio da, evo vi koji ste ovdje, da potaknete tu jednu inicijativu u nekim godinama koje slijede, da doista postoji jedna udruga mladih koja bi se bavila sa kreativnim sadržajima, da se mladi bave i stvaraju politike upravo za mlade, onda bismo naravno i mi u gradu morali razmišljati i podržavali neke konkretne inicijative. Ne možete očekivati od starijih koji su pred mirovinu ili od starijih koji su zaposlenici gradske uprave, a u nekim su drugim, rekao bih, filmovima, da očekujemo od njih da pokreću neke politike koje bi se bavile mladima. Najbolje mladi mogu znati što je mladima u gradu Bjelovaru potrebno i mladi se moraju udružiti, mladi moraju stvoriti te politike i doći k nama, pritisnuti nas da takve sadržaje upravo i omogućimo vaše generacije. Upravo tu i vidim ulogu gradskog vijeća mladih, da nas ovako, kao što je Iva najavila, da nas ovako, rekao bih, potičete, da se i mi otvaramo prema vama i da doista možda u sljedećih nekoliko godina napravimo jedan konkretni pomak u vidu politike prema mladim ljudima u našem gradu. Sadržaja ima, sadržaje postoje, ali baš sadržaj specijalizirani za mlade, mladi prema mladima, tu smo još uvijek malo, rekao bih, tanki. Tako da, u svakom slučaju, evo, želim vam lijep početak dječjeg tjedna, ne samo u Bjelovaru, nego i cijeloj Hrvatskoj. Želim vam da izaberete dobro vodstvo, želim da i dalje sa tim dobrim vodstvom kao što imamo sa vama, da imamo jednu dalje dobru plodnu suradnju i da stvaramo zajedno na korist svih građana, neovisno o donim skupinama u našem gradu i da napravimo adekvatne primjene na sadržaje i mladima koji su bliski vašoj populaciji. I ja sam bio mlad jednog dana, ne smatram se više mladim, ali tad su bile neke druge potrebe. Svaka generacija nešto nosi nešto svoje. I jako je teško i meni, a kamoli starijim od mene, shvatiti što to, koji su to sadržaje koji su potrebni u vašoj generaciji. Tako da dajte nam prijedloge, neovisno što ćete možda prestati biti aktivni u ovom sazivu gradskog vijeća, zato uvijek postoji mailovi, postoji i možete lako doći do mog kontakta. Idemo stvarati, idemo napraviti neke nove dodatne sadržaje s kojima će i vaš dio populacije još biti zadovoljniji nego što je danas je.
s tim ću i završiti i još jednom se zahvaliti na svemu onom što ste postigli, na svakom vašem trudu, volji, energiji i angažmanu i nadam se da ćemo tako dobro suradnju imati i sa budućim generacijom koje dolazi. Evo, hvala na živu svima. Zanimljivo, ti se ne smatraš mladim, a ja se smatram. Hvala našem gradonačelniku. Sada molim vas, dragi naši vijećnici, ako imate kakve poruke da biste uputili drugoj djeci ili nama odraslima, evo, slobodno se javite za riječ. Ima li neko kakvu poruku? Ili ćemo preći na pitanje?